Sandra Benčić. Likvidacija, pljačka, propast. Kako je centralna komunistička tajna policija OZNA izgradila takozvanu zelenu ljevicu? Krenimo odmah u samo središte jedne fascinantne i, iskreno, prilično mračne povijesne zagonetke. Atmosfera je danas poput pravog kriminalističkog istraživanja, ali onog povijesnog. Naša nas analiza vodi ravno u 1945. godinu. Raspetljavamo nerazjašnjeni misterij plemićke obitelji Ritter i šokantnu transformaciju njihovog golemog imanja. Oslanjajući se isključivo na arhivske dokumente i dostupna istraživanja, spajamo one dijelove slagalice koji su nam desetljećima nedostajali. Znači, osnovno pitanje kroz koje prolazimo glasi: tko je zapravo orkestrirao pad katastarske čestice 172? Pokušat ćemo shvatiti kako je moguće da jedna toliko imućna obitelj bude doslovno izbrisana s lica zemlje u samo nekoliko dana, a njihov prostrani povijesni dom brutalno apsorbiran u novi državni aparat. Priča o Poznanovcu nije samo priča o jednoj zgradi, to je zapravo mikropovijest čitave jedne epohe i mehanizama moći koji su se tada uspostavljali. Prvi dio naše analize: dvorac i obitelj Ritter. Da bismo uopće shvatili razmjere onoga što se dogodilo, moramo prvo pogledati što je dvorac Poznanovec zapravo bio. U prošlosti to je bila prava pravcata idila. Obitelj Ritter preuzela je dvorac još 1851. godine. Izvori nam to mjesto opisuju kao apsolutno središte kulture i napredne poljoprivrede u tom kraju. Pričamo o 11 ogromnih soba, prekrasnom bidermajer namještaju, vrijednim umjetninama, oslikanim zidovima. Bilo je to masivno, besprekorno održavano imanje s ribnjacima, staklenicima i ergelom rasnih konja. Pravi simbol reda i napretka. Prema dostupnim popisima, posljednji vlasnici bili su majka Draga Ritter, te njezina djeca Greta i Nikola. Zabilježeno je da su brat i sestra nakon majčine smrti sasvim mirno nastavili upravljati imanjem. Povjesničari jasno ističu kako su vodili uzorno gospodarstvo i da se apsolutno nikako nisu politički eksponirali. I sve je to funkcioniralo zaista besprijekorno, sve do samog kraja Drugog svjetskog rata, kada se onaj surovi ratni kaos neumoljivo približio Hrvatskom Zagorju. Ulazimo u drugi dio, svibanj 1945. i likvidacije. Kronologija nam ovdje nudi jedan zastrašujuće precizan uvid u brzinu samih događaja. Gledajte ovo, početkom svibnja postrojbe 21. Srpske divizije Jugoslavenske armije prodiru u Zagorje. Već sredinom svibnja stižu u Poznanovec i tu, prema istraživačkim izvještajima, ubrzo slijedi stravičan rasplet. Nikola Ritter je prije smrti mučen, dok je Greta jednostavno ustrijeljena iz puške na glavnom stubištu dvorca. S njom su, vjerujeli ili ne, likvidirani čak i njezini voljeni psi. A onda, gotovo istog trenutka, kreće totalna pljačka. Odneseno je doslovno sve, od namještaja i umjetnina pa sve do vina iz podruma. Obitelj je zbrisana, a imanje opustošeno u jednom treptaju oka. Treći dio, operacije i arhivi OZNA-e. Sad, moramo obratiti pažnju na ovaj iznimno jeziv citat izvučen iz arhivskih dokumenata. Uopće u čišćenju i likvidiranju treba biti nemilosrdan. Pazite, ovo nije bila nikakva stilska figura ni metafora. Povijesni dokumenti iz tog razdoblja pokazuju jasan, eksplicitan mandat koji je tajna policija, odnosno OZNA, tada imala, nemilosrdno i po kratkom postupku eliminirati sve one koji su proglašeni neprijateljima države. Tu apsolutno nije bilo prostora za pravična suđenja ili dokazivanje krivnje. Sam nalog bio je dovoljan da vas više nema. Tu zapravo dolazimo do jednog ključnog zaključka koji proizlazi iz historiografskih istraživanja. Konfiskacija kao samostalni motiv za likvidaciju. Istraživači jasno bilježe vrlo čest obrazac prema kojem su imućni pojedinci, vlasnici tvornica, ljekarni, pa tako i velikih imanja, smaknuti bez suđenja. I to ne zbog nekakve ideološke prijetnje. Ne, smaknuti su isključivo zato da bi država mogla preuzeti njihovu nevjerojatno vrijednu imovinu. Proglašenje nekoga narodnim neprijateljem bilo je, prema analizama, tek administrativno opravdanje za sistemsku pljačku. Srećom, sačuvani arhivski dokumenti danas nam služe kao čvrsti dokazi za sve to. U tim papirima pronalaze se iznimno detaljni registri konfiscirane imovine koja prelazi u državno vlasništvo. Sve je pomno popisano, svaki komad namještaja. Međutim, ono što u arhivima jako upada u oči, ono što istraživači nazivaju pravim missing links ili karikama koje nedostaju, jesu takozvani izvještaji o samim likvidacijama. Dakle, imovina je tu, sve je uredno zavedeno u knjige, ali dokumentacija o tome kako su točno vlasnici te imovine nestali,
To je ili jako rijetko ili vrlo pomno očišćeno iz arhive. I to nas dovodi do 4. dijela, Mato Benčić i čestica 172. Analizirani izvori ovdje iznose vrlo jasne tvrdnje o jednoj specifičnoj osobi, a to je Mato Benčić. Prema tim navodima i suvremenim istraživanjima, on je identificiran kao operativac drugog odsjeka OZNA-e za okrug Varaždin. Navodi se kao logistički organizator te konfiskacije i utvrđeno je da je bio prisutan u Poznanovcu točno u periodu između 10. i 20. svibnja 1945. godine. Gledajte, to je upravo onaj kritični tjedan kada su riteri likvidirani. Ali to nije sve, ostavio je i pisani trag. Benčić je izravni potpisnik revizijskih lista dvorca i onog detaljnog inventara o kojem smo malo prije pričali. Jako je važno naglasiti da su upravo ovi podaci iz povijesnih dokumenata ono što direktno smješta ovu figuru u samo središte spomenutih događaja. Središte te goleme imovinske transformacije krije se zapravo iza jednog naizgled jednostavnog broja, 172. Riječ je naravno o katastarskoj čestici. Upravo ta specifična parcela na kojoj se nalazio velebni dvorac brutalno je oduzeta i službeno proglašena općenarodnom imovinom. A odmah zatim promptno je stavljena pod upravljanje novoosnovane lokalne poljoprivredne zadruge Poznanovac. Ključna osoba te zadruge, kako povijesni izvori navode, bio je upravo spomenuti Mato Benčić. 5. i završni dio naše analize, od dvorca do peradarnika. Taj kontrast je naprosto frapantan. Nekadašnje plemičko zdanje, visoka umjetnost, bogate zbirke knjiga i predivna ergela konja, sve je to pod novom upravom doslovno pretvoreno u industrijsko gojilište peradi. Da, dobro ste čuli, dvorac je postao peradarnik. To je naravno dovelo do katastrofalne devastacije arhitekture i apsolutnog uništenja onog malo inventara što je preostalo nakon pljačke. Prostor koji je nekad zračio kulturom, sada se doslovno raspadao pred očima svih mještana. Ali postavlja se ono pravo pitanje. Zašto baš kokošinjac? Istraživački izvori nam nude jedno puno dublje, ideološko objašnjenje. Sažeto je u ovom zaista nevjerojatnom citatu koji kaže: dvorac je morao postati kokošinjac kako bi se narodu pokazalo da su stari bogovi mrtvi. To znači da ta degradacija nije bila samo puka posljedica lošeg, nestručnog upravljanja. Ne, prema analizama ona je bila itekako namjerna. Radilo se o čistom simboličnom brisanju stare društvene elite. Pretvaranje jednog predivnog dvorca u peradarnik bio je morbidan alat kojim su novi gospodari namjeravali pokazati svoju potpunu i neospornu vlast. Ovdje se naša analiza dotiče i nekih politički vrlo nabijenih interpretacija koje isplivaju u izvorima. Naime, određeni tekstovi potpuno direktno povezuju ovu krvavu konfiskaciju i fizičku uzurpaciju dvorca s formiranjem kasnijih, pa i modernih političkih genealogija. Znači, izvori izravno sugeriraju da je politička i društvena moć obitelji Benčić, moć koja danas odjekuje u suvremenoj hrvatskoj politici, posebice kroz istaknute članove takozvane zelene ljevice, svoje prve prave korijene i stjecanje utjecaja imala upravo na temeljima onoga što se 1945. godine dogodilo na čestici 172. Povijesni i istraživački materijali koje smo obradili vrlo nedvosmisleno povlače ovu neugodnu poveznicu između mračnih povijesnih arhiva i onih naših današnjih aktualnih debata o nasljeđenoj moći. Što nas na kraju dovodi do jednog iznimno snažnog pitanja o kojem svi skupa itekako trebamo promisliti. Kako točno te duge sjene nedokumentiranih konfiskacija i likvidacija iz 1945. i dalje, sasvim tiho, oblikuju stvarnost modernih struktura moći oko nas? Slučaj stravične sudbine obitelji Riteri i njihovog dvorca Poznanovec jeziv je podsjetnik da povijest nije samo neka stara arhitektura i gomila prašnjavih papira. Povijest je onaj stvarni, opipljivi temelj na kojem je izgrađena naša današnjica. I tu završavamo ovaj naš zaron u arhive. Hrvatski kanal.